danas slavi rođendan? Ko? Planetari. Planetari, da. Osim proslave jubilarne 10. obljetnice Riječkog planetarija, jedinog digitalnog u Hrvatskoj, cjelodnevnim programom u Astronomskom centru Rijeka obilježen je i Međunarodni dan planetarija. Igrat ćemo se unutra u planetariju, ali se moramo organizirati kako ćemo učiti. Može? Slavlje je započelo druženjem s najmlađima. Društvo su im pravile tete pričalice iz udruge Portić, koje su također proslavile 10 godina rada, a pritom su ih mnogo čemu i naučile. Što je to planetari? Tamo je veliki polukrug gdje je kristal. A o čemu učimo u planetariju? Učeš mi ti odgovoriti? O svemiru. I o čemu još? O planetima. Reda su crtići o... I crtići između ostaloga. Šta još? Uči se o zvijezdama i o planetima. Može se ići u zvjezdarnicu i onda se gleda kroz onaj veliki teleskop. Jesi ti već bila prije o planetari? Ne, ovo mi je prvi put. I kako ti je? Super. A si bila kad prije u planetariju? Jesam. I šta ste radili? Učili smo nešto. Nije ti bilo teško učiti? Nije. Znači, zabavno je uvijek u planetariju? Da. Osim među mlađim generacijama, Riječki planetarij je popularan i kod onih nešto starijih, a ne zaobilaze ga ni turisti. Posjetitelja je sve više svih dobnih skupina. Bilježimo rast i od umirovljenika, a tu su i brojni turiste i sve veći boj, za sada smo zabilježili svih krajeva svijeta, ali sve veći boj bilježimo posjetitelje iz Kine. Ukupno godišnje kroz Riječki planetari prođe oko 15.000 posjetitelja. To je znači, da tako kažem, u svijetu, u svojoj kategoriji, među posjećivanim planetarijima. U Astronomskom centru Rijeka Međunarodni dan planetarija obilježava se od njegova osnutka, a u svijetu od 1995. godine. Cilj manifestacije je da se za taj dan otvore vrata i da se šire građanstvo upozna sa ljepotama svijeta planetarija. Naime, sve veći problem svjetlosnog onečišćenja u gradovima i to je još jedan detalj koji pokušavamo u planetarijima osvijestiti. Proslava i dalje traje, pa svi koji žele i dalje mogu stići na večernji program. Kratki show astronomske učionice na rasporedu je u 19 sati, a u 20.30 teleskopom će biti moguće promatrati zvijezde.